Uvijek uz gospodarstvo. Privredni vjesnik. Vrijeme je za gospodarstvo. Krenulo je iz jedne prostorije, točnije konobe. Osnovana kao mali obiteljski posao supružnika, u 10 godina poslovanja tvrtka danas ima više od 60 zaposlenih. U njezinom poslovnom usponu posebno mjesto pripada Topuskom. Direktorica je brzo rastućeg sustava direktne prodaje koje nosi njezino prezime. Gošća Darka Bukovića je Vesna Pavletić. Gospođo Pavletić, u ovih 20 sekundi mi izgovorimo zapravo nešto što je netko 10 godina sanjao. Ali vaš san je krenuo ipak drugačije. Radili ste za inozemne tvrtke i što se dogodilo? Jedan dan je samo prevladala želja biti poduzetnicom ili što? Za one koji ne znaju, ispričavam se, vi ste trebali biti direktorica jedne nizozemske tvrtke u Hrvatskoj nakon što ste radili. I što se dogodilo? Upravo tako kako ste rekli. Prvo, dobar dan svim slušateljima, odnosno gledateljima. Pa evo, želje za poduzetništvo mi dugo vremena kuhalo meni i mom suprugu. I međutim, nekakav strah od rizika je uvijek bio veći od te želje. No međutim, jedne noći, kao što ste sami rekli, jednostavno smo donijeli odluku da krećemo u poduzetništvo, u poduzetničke vode, pa kako god bilo. S koji god rizik bio. I rizik je bio uvalit se u konobu od 15 kvadrata, dignut hipotekarni kredit. Iako oni koji kažu da ako donosiš odluku da ulaziš u posao bolje vlastitim kapitalom nego s bankom kao partnerom, ali vi ste ipak krenuli iz te konobe. Pa mi smo rekli ili. Znači, digli smo sve moguće kredite, onda hvala Bogu nije bilo crnih listi kod banaka, tako da smo mogli dignuti kredite na sve moguće načine. Svi prijatelji su nam bili jamci, kuća nam je bila pod hipotekom, nismo imali doslovno više ništa za jest. Rekli smo ili ovako ili nikako, mladi smo, nismo imali djece, idemo probat, pa kud puklo da puklo. Da su tako slobodni. I je li puklo? Pa je, samo na dobar način. Pa i to je, dakle, uspjeh u ovom trenutku. Tako. Ali kad gledate, ta direktna prodaja, u Hrvatskoj postoji jedan, možemo tako reći, jedan negativistički stav kada razgovaramo o tome. I zapravo i vaša uloga je bila i, ajmo reći, edukacijska. Ipak ste uspjeli kroz niz tih prezentacija, situacija koje su se događale, pomaknuti razmišljanje da je to ipak nešto pozitivno. Istina. Nažalost, već dugo godina, ne samo kod nas, već i u svijetu, vlada nekakav trend o direktnoj prodaji kao nečem negativnom. Međutim, vani se počela direktna prodaja shvaćati sve ozbiljnije i pristupati sa njoj sve ozbiljnije. Tako smo mi počeli od samog početka svjesni da nas je samo 4,5 milijuna ljudi u Hrvatskoj i da ne možemo svoje ime tek tako davati i uništavati. Znači, ako želimo nešto tako raditi, mora biti kvalitetno. I mi smo baš uspjeli tu direktnu prodaju dignuti na jedan nivo iznad svih drugih direktnih prodaja. I ali, baš stvoriti jedan nivo kvalitete kakav nema nitko drugi. Ali u trenutku kada ste startali, je li to bio prvi cilj ili je zapravo bila kombinacija prodaje, trgovine i, ajmo tako prvi reći? Prvi cilj je bio baš ajmo napraviti kvalitetno. Bio je cilj ajmo napraviti kvalitetno pa ćemo vidjeti kuće nas dovesti. Bez nekih financijskih velikih ciljeva, sad ćemo mi ovako, imat ćemo 100 ljudi, 200, 500. Bio je cilj ajmo napraviti kvalitetan posao, a rezultati će doći. To nam uvijek nekako nit vodilja. Ako radite dobro i kvalitetno, rezultat će doći. Da, i sa suprugom Marinom krećete u tu avanturu i donosite tako odluku da tvrtka dobije ime Pavletić po prezimenu. Tako što je vrlo teška odluka, ajmo tako reći, jer nije jednostavno da vam sutra tvrtka koja nosi prezime ode u bankrot, stečaj ili nešto slično i da se drugi naslađuju vašim neuspjehom. Nije lako, to ima dvije strane. Jednu lošu, jednu manje pozitivnu, više pozitivnu. Naravno da ukoliko ste u problemima nije dobro povezivati ime tvrtke s vašim osobnim prezimenom. No međutim, s druge strane, ako postajete dobro, onda to vaše prezime može biti vama uvijek reklama, ako što recimo konkretno u mom slučaju. Tako da uvijek treba gledati pozitivno, bolju stranu. Bolju stranu. Tako. Ali postojali su trenuci u kojem ste startali, lako je sada nakon 10 godina govoriti da ste uspjeli, ali vaš suprug mi je rekao da najviše volite puretinu i plavice, zar ne? Da, baš obožavam. Za one koji ne znaju, imali ste toliko toga, preko 100 tona, da ste zapravo prva 3 mjeseca jeli samo to. Pa pazite, mi smo bili doslovno bez kune, možda teško zamisliti, ali sad nama u ovom trenutku, ali u tom trenutku pre 12 godina bili smo doslovno, da se izrazim, da kažem, bez kune.
finte. Kako je od supruga otac uzgajao purice, mi smo imali to meso na raspolaganju, svome to smo jeli. A on je mislio da čim su veće, da će to biti ukusnije i bolje, pa ih je hranio da to raslo do velikih... Do teleta. Do teleta. Do teleta. I to je bilo toliko grozno, mi smo to nekako jeli. I ti plavice su bile po 5 kuna, onda tako smo ih njih jeli. Tako da smo kombinirali. Dobro, ali to je sve zdrava hrana, dakle... Je zdrava, ali ja više ne mogu vidjeti. Tamo onda je umrla od glavi. Danas ih više ne mogu vidjeti. I u tom nekakvom životnom ciklusu dogodi se to mjesto Topusko, kojeg smo spomenuli u uvodu. Ja. Zašto Topusko? Pa tako, lijepo mjesto, evo, lječilište, terme, da. Šalim se. Ali... I to je svakako. Mi smo nakon 2 mjeseca, 3, sad točno više ne znam vrijeme, već željeli odustati jer sve krenulo naopako. Od kašenja, dobavljača, robe, nismo imali nikakve promete. I jednu noć smo, nismo mogli spavati, rekli smo, ok, sutrašnji dan je prelomni, sutra vjerojatno opet nećemo napraviti ništa, zaostavljamo sve, ja idem u, ne znam, negdje u nekakav dućan raditi, on ide negdje, idemo se zaposliti, pa i to je to. I sljedeći dan smo krenuli u Topusku, ja se sjećam, ja u 5 ujutro smo krenuli, ja sam odradila prezentaciju pred 50 ljudi, okrenula sam, rekla, ok, dobro, to je to. Međutim, ljudi su počeli kupovati. Nisam ni ugovore vadila, ni kalkulatore, ni kemijske. Šta se... I taj dan se napravio abnom, to je zaista veliki promet. Koliko je meni poznato, promet je bio kao 3 mjeseca prije, tako samo je, u toj jednoj večeri. Tako je, jutro. U stvari. Da. I ja sam zvala, sjećam se muža, sam zvala, rekla, znate koliko sam, toliko sam bila euforična, rekla, to je znak, ja sam plakala od sreće, rekla, to je znak. Mislim, lako što smo to napravili taj dan, nego to je bio nekakav znak. I onda je sve krenulo dobro. To je valjda, ne znam, svemir Božja čekao zadnji... Božja providnost ili trenutak u kojem je trebalo izdržati. Da, valjda je svemir čekao da dok ne puknemo do kraja, da vidimo da li ćemo to izdržati. Meni je posebno drago da je riječ o Topuskom, da nije bilo negdje drugdje u nekom velikom gradu. Da, na primjer. Jer onda čovjek ipak misli, ako sam dobar posao napravio u Topuskom, vjerojatno ću ga napraviti još negdje drugdje. Ali udruga je bila iz Zagreba, tako da... Pa dobro, ali u svakom slučaju Topusko je Topusko, nećemo sad vrijeđati Topusko. Ne. Jel tako? I kreće prodaja, kreće jedan drugačiji sustav, dakle one prezentacije i mnoge stvari na koje pozivate dobivaju jedan svoj zamašnjak. No, veći zamašnjak kreće početkom proizvodnje. Biokristal. Tako je. Pa evo, mi se bavimo proizvodima za dobar san, što je u biti, ja smatram, vrlo važno, jer spavanje, trećina života, to je nešto najvažnije što trebamo. A to nešto nije u redu. Poduzetnici uopće nemaju sna. Imaju. Ili im treba malo, ali u 3-4 sata da odspavaju da... Pa ukoliko spave na biokristalu, onda puno bolje spavaju. Poslat ćemo vam fakturu za reklamu kasnije, ali svakako, sad idemo razgovarati svakako, o poslu. Svakako, a to kažem baš iz tog razloga što imam razlog, ne reklamiram. Željeli smo nakon par godina uvesti nešto novo u naš program. Naime, madraci, posteljina. Konkurencija je vrlo teška. Znači, svi naši konkurenti, proizvođači, imaju vrlo kvalitetne madrace. Ne možete reći, ja imam ovo bolje, ali imam ovako, ali imam onako. Svi smo mi tu i teško je reći se izdignut s nečim novim. I dobili smo poziv od čovjeka koji se bavi kristalima, proizvodnjom kristala, odnosno poznati je kristaloterapeut u Hrvatskoj i on je rekao da ima jedan proizvod koji bi mogao biti evolucija u području spavanja. Mi smo njega posjetili, pogledali, vidjeli šta planira i zajedno razvili jedan proizvod. No, međutim, prvo smo ga isprobali kod kupaca, kod prijatelja, rodbine, da vidimo uopće kakav je efekt, da li to je tako. I svi su bili oduševljeni, efekti su bili fenomenalni. Nakon toga smo krenuli u prodaju i vidjeli da zaista imamo nešto što nema nitko u svijetu. Sad to nema definitivno nitko u svijetu. I to je zapravo podloga za spavanje sa kristalima. Mi zapravo proizvodimo jedan uložak koji se zove sleep pad, koji se umeće u razne podloge za spavanje, madrace, jastuke, ovisi o industriji. Konkretno u Hrvatskoj samo u podloge za spavanje. Vani to izgleda malo drugačije. A proizvodnja je u Novoj Gradišci? Proizvodnja je u Istri kristala. Ali... Jedan dio je bio maleni u Novoj Gradišci, no međutim radi količina smo se morali ipak odlučiti za Italiju. Da. I dio je patent je zapravo naš. Patent je naš. Patent je hrvatski. A što se tiče patenta, sada je iskorak i na 2 novim proizvodima za konje i za pse. Pa to je sad vezano za biokristal je postao, ajmo reći, nekakav way of life, kako ga mi zovemo. Cijela strategija bazira se na tome da to neće biti samo za spavanje, nego će biti u svim segmentima života, od konja, pasa, biljaka, sjedalica za invalide, kravata. Znači, svako moguće mjesto koje u kući možete zamisliti, zamišljamo biokristal. Evo, to je naša... Da, dobro, to je i trend, vjerojatno, i vani. Jedna od mogućih smjerova je i vaša suradnja sa
Velikom Britanijom, odnosno Londonom i mogućnosti koje tamošnje tržište pruža. Tako. Već ste nešto i isporučili, zar ne? Pa prije godinu dana smo počeli u Londonu, nije bilo lako jer vi dođete iz Hrvatske bez strategije, bez marketinga, bez ičega sami, zaista nije lako. No međutim, već smo bili prisutni na dva sajma velika, već imamo 5-6 dobavljača, odnosno kupca koji su veliki proizvođači i sad počinjemo prodavati u prvim lancima dućana. Da, i tu se rodila zapravo ideja i o krevetu koji je isporučen, jel tako, odnosno za vrijeme kraljevskog tretmana. Taj, o čemu je riječ? Pa u biti ideja je došla od jedne naše konzultantske kuće u Londonu gdje smo zamislili da taj jedan krevet u suradnji s jednim proizvođačem se donira u dobrotvorne svrhe za fondaciju kraljevske obitelji. Taj krevet će biti prodan na aukciji i novci će biti naravno donirani u humanitarne svrhe. I kako uvijek ta priča sa strancima doživljava jednu drugu reminiscenciju u odnosu na Hrvatsku, tako ste i doznali da je Velika Britanija prekrasno područje u kojem bi se moglo isporučiti 15 tona mjesečno gušćeg perja, je li tako? I vratili ste se u hrvatsku stvarnost i shvatili da gušćeg perja zapravo nema, nitko ga ne proizvodi. Tako je, dobro, proizvode ga ali u vrlo malim količinama. Odnosno, ne može zadovoljiti te količine. Naime, dosta radimo na povezivanju klijenata iz Hrvatske i Engleske i tako nas je po jedna tvrtka zamolila, ako znamo proizvođača gušćeg perja. Nama je to bilo genijalno, znali smo da u Hrvatskoj treba i takvi upiti, baš smo se veselili što ćemo napraviti nekom uslugu, no međutim, niko nije mogao odgovoriti količinama. Znači, bilo je perje, ali niko nije imao količine koje su oni tražili. Oni imaju 20.000 zaposlenih i to su bile tone, ne znam koliko tona, ali uglavnom niko to nije mogao. Ako prevedemo tih 15.000 tona mjesečno puta nekakvih 20 kuna koliko bi bilo po kilogramu, ispada da bi mjesečna isporuka mogla biti između 40 i 50 tisuća eura samo s tog osnova. Da. Dakle, možda i ovo trenutak da pozovemo sve one koji se misle baviti peradarstvom, da su guske jesu. Osim jer ja sam nedavno opet dobila upit, znači to je bilo pre godinu dana, sam opet dobila upit, znači oni konstantno traže i konstantno ali u Hrvatskoj još uvijek nema vjerojatno načina ili nekako oformljena. Da sad ja nisam pitala zadnjih godinu dana, ako ima, bilo bi mi drago spojiti. Pa evo, možda će i ovaj naš trenutak biti da povežemo ili ako treba da ih povežemo. No, vi ste zapravo povezali tu jednu priču o načinu prodaje i šireći to i na turističku agenciju. Tako je. I zapravo, po zadnjim podacima, ako su moji točni, negdje 20.000 prezentacija ste imali, što bi bilo negdje oko 250.000 ljudi koji su bili sa preko 100.000 kupaca. Tako je. Impozantne brojke. Jesu. A u čemu je tu onda turistička agencija? Pa evo, to je nešto sasvim novo, odnosno počeli smo s tim prije 2 godine. Pa gledajte, ljudi se najčešće šire na način da otvaraju dućane. Mi smo krenuli jedan drugi način. Mi otvaramo, ajmo reći, dućan unutar naših izleta. Odnosno, naša agencija Idem i ja, to je slogan naše agencije, poziva ljude da se uzamereći pristupačne i niske cijene, priključe našim izletima koji uz to što su jeftini, još dodatno imaju specijalnu kvalitetu, pratitelji su dodatno educirani. Izleti nisu odvedemo vas negdje i vratimo vas, nego imaju, ajmo reći, izleti s potpisom. Tipa, imamo izlet šumskog kuhara gdje učite razne novosti i znanja o ljekovitim biljima, branje tartufa, dani čokolade. Gledamo da to uvijek raznovrsno, da uvijek imamo nešto svježe što nema nitko drugo. Ali i uz to ide i management kompanija, odnosno institut, kako ga nazvati, učenje, zapravo edukacijski menadžment. To u stvari ide, mislite, na same prezentacije izleta, to ide i prezentacija, naravno, mi 45 minuta. Da, to je u dijelu izleta. Da, ali ipak da jedan početni san ste malo pomaknuli jer ste sad počeli otvarati i samostalne lokale u shopping centrima. Pa u biti u Solidumu smo otvorili dućan, centar dobrog sna, sad smo ga nazvali Biokristal i njega smo brendirali kao prvi shop, Biokristal shop u svijetu. I plan nam je bio u ovoj godini početi više dućana, no sad kako godina kreće, vidjet ćemo kako. A koliko recimo tih biokristala se godišnje može proizvesti? Odnosno, koliko je to tržište veliko? 20.000 komada, 30? Pa ja sam dakle, da dobijemo ovako, negdje... Ja sam gledala pre neki dan brojke iz Engleske, 200 miliona funti je tržište madraca samo, bez jastuka, nečeg drugog u Engleskoj. To je samo Engleska. Da, kod nas je to teško. Znači, gledano generalno. Sad, kako ćete gledati Njemačku i sve skupa... A ovaj izvoz prema državama regije gdje se vrlo lako jezično komunicira, jeste tu sa Srbijom? Tu smo započeli, da, tu imamo lijepu suradnju sa Slovenijom, nešto manje sa Srbijom, nešto malo s Bosnom, puno manje, ali moraš Slovenija nam je za sada da. Država. I kako je to na kraju kad imate obitelj koja je zapravo posao?
onda vam dođe vjerojatno kćerka kao medijator koji kad dođete doma kaže sad dosta o poslu. Stalno je li ona zapravo najbitniji dio vaše obitelji sada? Pa naravno. Kad govorimo doma. Sad bi ja rekao da je muštvo da je on najvažniji, ali znamo da je kćer najvažnija. Da, naravno da je dosta kad dođemo, stalno govori prestanite. Jel možete prestati? Ne možemo, naravno. Da. Kad ste u tom dijelom priče. Recite, gdje sebe vidite kao tvrtku koja, eto, sada, zapravo vaš broj zaposlenih je 60-ak u stalnom dijelu, ali on kroz godine je dorazio i do 130 u kombinacijama sa tih više nekoliko tvrtki. Tako to je negdje 80-ak milijuna kuna prihoda. I jedna zanimljivost da od ovih zaposlenih je 20% bračnih parova. Je. Je. Što se tiče bračnih parova, da. Kako smo mi obiteljska tvrtka, puno obitelji dolazi kod nas raditi. Konkretno u samoj prodaji i cijela obitelj su znala raditi u firmi. Što je odlično, ljudi su puno lojalni i njima je puno zanimljivije. I cijela firma poprima nekakav drugačiji oblik. Ona zaista je obiteljska firma, da. U pravom smislu riječi. I kako je to sad poslovati u Hrvatskoj kad gledate svojih 11 godina? Radili ste na početku za strane tvrtke, mogli ste si osigurati jednu mirnu budućnost. Ma nema mirne budućnosti, šta god ili radili. Krenuti u ovaj neizvjesni dio poduzetništva. Ma gledajte, nije mi žao, šta god radili, uvijek je stres, uvijek je tu. Gdje god radili, šta god radili, sve se sobom nosi i dobro i loše, visi kako to gledate. U zadnjih 11 godina, ajmo reći do pre 3 godine, bilo jako lijepo, jer koliko god je početak bio loš, kasnije smo imali lijepa vremena. Zadnje 2 godine, kao što je svima, tako i nama, da ne kažem da nam svijete ruže, naravno da ne. A s druge strane, mislim da vidim jedan vrlo pozitivan pomak. Jer usprkos svoje trakcesi vidim da ljudi dalje vole putovati, ljudi dalje vole spavati, ljudi moraju spavati i ljudi dalje sve više i više ulažu u zdrav san. Što možda ovako čovjek na prvo ne bi rekao, ali zaista ljudi sve danas sve više i više razmišljaju, prate trendove vani i razmišljaju da čim više ulože u svoj krevet. Da, prvih 10 je iza vas. Što je plan za drugih 10? Pa evo Forbes lista prvo mjesto, ali prije toga... Ona uspjet... žena poduzetnica Hrvatske za koju godinu, osim što ste dobili ove nagrade Krome za mladu poduzetnicu, sad bi se trebalo pozicionirati kao iskusnu poduzetnicu. Da. Dakle, negdje iza... Htjeli ste reći stariju, pa ste rekli iskusnu. Nisam ja rekao stariju, ja pazim na to što govorim. Pa, šalim se. Ja gledam kroz 10, teško je danas reći nešto za 10 godina. Prije je to bilo plano za 5 godina, 10 godina, danas je to zaista malo teže. Ali gdje nas vidim za 5 godina je kao jedan vodeći brend u svijetu spavanja, znači bio Kristal vidimo kao vodeći brend u svijetu spavanja u cijelom svijetu. To ono što onako, ajmo reći, možda malo ambiciozno u današnje vremena, ali ja u taj cilj jako vjerujem. Dobro, ali taj gol, odnosno, treba imati da bi mogao stremiti njemu. Tako je. Planovi za 2013. Evropska unija je pred vratima. Da. Kako se tu mislite pozicionirati? Pa sad nam je, mislite, u Hrvatskoj ili uopće? Pa Evropska unija, tržište, Hrvatska proizvodnja. Pa načelno nam je važno sad osvojiti istočne zemlje. To nam je sad prvi plan. Poljska, Češka, Slovačka, Rumunjska, Mađarska. A Engleska, naravno, sama po sebi već radi. Nju čvrstiti. Isto tako u Italiji smo jako puno počeli raditi s jednim poznatim proizvođačem i tamo nam je sad cilj ojačati. Sam bio Kristal. Kod nas je teško reći. Kod nas je cilj da kažemo opstati i ovu godinu zaista lijepo pozitivno izvuć. Ojačati imidž firme, ojačati imidž agencije. I to je to. I preživjeti. Ma ja bih htjela reći preživjeti, ali znači. Da, vidim da vas vuče. Htjela bi biti pozitivna, što je danas malo teško, ali pa da, preživjeti. I ova priča je vrijeme za gospodarstvo. Previše pričamo raznih priča koje nemaju veze. I za svakog posla stoje ljudi, stoje odluke. Da. Neko je nekad donio odluku, kao što ste vi i suprug, bez obzira na... Zapravo moramo reći, oba dvoje ste radili za inozemne tvrtke. Tako je. Dakle, mogli ste makar jedan ostati tamo. Da. Zbog sigurnosti posla. Pa sad kad gledam unazad, ne znam da li ponovila. A teško je to. Danas vjerujem da svi nakon iskustva koje imate, vrlo teško bi ušli grlom u jagode. Je, kao to što ste tada. Da. To je bila i sreća. Morate imati malo sreće. U svoju hrabrost i znanje i iskustvo morate imati malo sreće. To je to. Dobro, poduzetnička klima kod nas s jedne strane je prepustila sve te odluke poduzetnicima. I mnoge stvari koje donosite morate donijeti sami pokušavajući iznaći najbolje rješenje. Tako kako je to kod vas? Kako tu kod patenata? Postoji li prostora možda za još neki patent sličnog tipa? Pa imamo mi u vidu jako puno toga, naravno sad neću se otkrivati tako javno. Postoji puno toga, ali glavno područje nam je taj well-being i spavanje. Tako da u tom smjeru s Kristalima imamo razne ideje koje planiramo razvijati. Je li to možda market niš za
nekakvu novu turističku ponudu sa mogućnošću da se na takav način opremi neki hotel ili kompleks. Ne znam koliko ste tu došli. Mi već imamo upita da opremimo parahotelski kompleks s Biokristalom, tako da u tom segmentu već razmišljamo neko vrijeme. Jer to je nekakav, bez obzira što ga možda ružno nazvali, ali to je trend danas. Pa to je trend, jer su vani ljudi shvatili u hotelskoj industriji da ljudi moraju spavati, da je najvažnije spavanje. Ako ste turista, najvažnije vam se odmoriti. Ako ste poslovni čovjek, ako ste na sastanku, niste se odmorili, opet ništa. Tako da i hoteli su malo po malo shvatili da mora čim više u to ulagati. Tako da to nešto u što usmjeravamo pažnju. Ono što nam je bitno da u svaku nišu ulazimo spremni, znači da ne uđemo u nekakav projekt bez marketinga u pozadini. Kao što smo napravili s Biokristalom. Mi smo krenuli s proizvodom bez priče, bez materijala, bez kataloga, bez ičega. Tek nakon godine dana smo mi uspjeli sve pripremiti da kažemo ovo sad smo spremni. Tako pa da. Dobro, ali s jedne strane, ako i krenete tako, word of mouth, odnosno što bi mi nekad rekli Radio Mileva. Ma je, ali svijet je prevelik za to. Sada, da. U ovom trenutku to možeš u ovoj svojoj maloj uskoj priči, ali ako želiš dalje... Ako želite vani, nema. Jednako je teško je doći iz Hrvatske, već nas gledaju, još nismo u Europskoj uniji. Tko ste, zašto ste? Puno drugčije kad dođete iz Njemačke nego kad dođete iz Hrvatske. I tako. Pa je li bilo ideja da možda osnujete tvrtku tamo? I imamo jednu tvrtku u Londonu, između ostalog, da. Čisto jer je upravo lakše... zbog lakše komunikacije. Da, radi nekih i tehničkih operativnih zadataka. Eto. I kako gledate sada na poziciju žene poduzetnice u hrvatskom poduzetničkom svijetu? Pa dobili ste i nagradu kao takva. Da, ja nisam nikad gledala ni pozitivno ni negativno. Znači, ja nisam imala nikad nikakvih problema. Niko zaposlenik, niko direktor u drugoj firmi, ni svatko vlasnik poduzetnik. Znači, nisam nikad gledala ženu kao spol. Nisam nikad imala problema u pregovorima, dapače, samo sam imala prednosti kao žena. Tako da... Često su me zvali novinari i postavljali takva pitanja, nisam nikad imala nekakav suvisli odgovor. Ali kad je kod vas problem, ko stoji za uspješnog muškarca žena, a tko stoji za uspješne žene muškarac, a on je vlasnik tvrtke zajedno s vama? Da. Ne ide baš, jel da? Pa mama ne ide iza. Pa da, neko mora stajati. Recite u konačnici kad gledate, jeste zadovoljni sa time što ste donijeli odluku poduzetničku? Ma jasno, da, ja sam to morala donijeti. To je jednostavno nešto što se kuhalo u nama. Da nismo to krenuli, onda krenulo bi za 2 godine. Tako da jesam. Jer ja gledam opet, puno prijatelja kaže, pa šta ti to treba, ja dođem u 2 doma, u 3 pasav na miru, šta ti to treba. Sve ima svoje, ovo i ono. Ko nije u poduzetništvu je u nekim drugim problemima. Kako god okrenete, kako si postavite stvari, tako će vam biti. To je to. Odnosno, radite ono što volite. Kako ste poduzetnik, ste poduzetnik. Kako staviš podlogu, tako ćeš i leć. Tako je. Da, dobar slogan, da. Hvala vam najljepša što Hvala ste vama. Bili. Vrijeme za gospodarstvo nikada ne završava. Završila je samo naša emisija. Želeći vam puno osobnog i poslovnog zadovoljstva, do novog susreta, lijep pozdrav.